Opet treba nešto napraviti kako bi se rešilo pitanje hrvatskih kompanija koje će biti zahvaćene sankcijama poput Đure Đakovića, termoelektrane energetskih postrojenja koji je u ruskom vlasništvu, koji je ovo slučito zapeo sam za toga veliko. Pa treba vidjeti što vlada može napraviti. Ja nisam sklon tome prozivati vladu za nešto gdje vlada zapravo i nema nekakve mogućnosti nešto poduzeti. Ali sam itekako sklon tome, evo i sad sam upozorio ministra Marića da, na primjer, kada govorimo o ovim poreznim rasterećenjima, se može puno više napraviti u tom smislu. Dakle, neka vlada izvuče ruke iz džepova hrvatskih građana, neka značajnije se odrekne trošarina, neka dodatno smanji PDV kako bi energetski udar i na hrvatske firme i na hrvatske građane bio manji. Mi imamo ogroman rast cijena i plavog dizela, znamo koji je to udar i na naše poljoprivrednike, dakle i općenito na naše gospodarstvo, na naše male OPG-ove i sve ostalo. Tako da u tom smislu ondje gdje vlada može nešto učiniti, a politika koju MOST zagovara je da vlada čini manje, odnosno da se odriče, a ne da nešto daje, ja mislim da bi tu vlada trebala učiniti. A oko ovih tvrtki gdje vi zapravo postavljate pitanje što bi vlada tu mogla učiniti, nisam siguran da može nešto previše učiniti.